przygody. Do zaczynania przygody śniegowa. Zliwa daje okupa na słońce. Słońce daje topny żółt i tący rozliwa. O czym kliczasz, pinał w mylnicy? Pogledają me moje dimne żółte latce. To ci je prava istinska žuta ljepota. Sve je puno mirisa, boja. Pogledaj samo ove prekrasne leptine. Zgledaj poput malenih letećih slikovnica. Ah, to nije ništa prema mojoj ljepoti. Pogledajte, molim vas, ove moje divne plave latice. Kao da se sam nebeski svod ogleda u njima. Nisam li prekrasan? Da, možda si pravo kolega, ali zar ne misliš da je ona ljubičasti cvijet? Tamo s potočić isto tamo pre. A kako samo lijepo miriši. Da, imaš pravo. Zaista je divan. I život je divan. Tako nam je lijepo. Ali ja mislim da se svi vi ipak samo obični, neugledni cvjetovi. Pogledajte, molim vas, malo gore. Vidite li onaj bijeli oblak? To se bijela boja mojih latica ogleda u njemu. To je istinska ljepota koja ispunjava ovu život. Možda si u pravu. Ali mislim da ništa ne može nadmašiti ljepotu ove livade. Kako miluje oči njeno zelenilo. Pravo je plavi cvijet, tako nam je lijepo ovdje. Na livadi puno sunca i proljeća. A tek potok što nam daje znanu i čvrštinu i ta njegova svježina što nam proljetni vjetar donosi. Divan je život na livadi, sretni smo skupa i ništa nas neće razvojiti. Baš ste budalosti, ne vidite dalje od svoga trička. Ja sam preodređen za život na nekom drugom, ljepšem mjestu. To je mjesto na koje će moja ljepota doći do izražaja. Tamo ću tek zastati u punoj svojoj ljepoti. Možda je bit da postoji ljepše mjesto, ali ipak mi smo samo sasvim zadovoljni u ovom našem malom carstvu. I ne bismo ga mijenjali ni za što na svijetu. Nama je najljepše ovdje, na našoj livadi punoj sunca i proljeća. A ti, šareni hvalisavče, pođi tamo gdje misliš da ti je bolje. Tiho, čini mi se da netko dolazi. La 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 la. Čimo se kada čujem nekakve glasove. Nigdje niko. Kako krasno cvijeće, ova livada je stvarno prekrasno proljeće. A kako je tek lijep ova šareni ljepota, najljepši cvijet na livadi. Kako je samo ponosno uzgao svoju šarenu glavicu. Otkrinut ću nekoliko njegovih latica da vidim što bi onaj dječak iz drugog A razreda misli o meni. U pomoć, svjetovi, pomozite mi, molim vas. Samo sam se šalio, ne želim otići od vas. Ova livada je najljepša na svijetu, pomozite. Kako se to glasovi? Kao da netko zove u pomoć. Opet mi se očimo, dakle da vidimo što latice kažu. Voli, ne voli. Voli. Ne voli, a baš mi ti neki svijet, moram požuriti. Podini glavu šareni cvijet, ne budi tužan, nisi sam na svijetu. Nisi jako osjećen, nedostaje ti samo nekoliko latica. Ne brini,
mi ćemo ti pomoći da se oporaviš. Hvala vam, svjetovi, pravi ste prijatelji. Shvatio sam da pravu sreću ne trebam tražiti nigdje drugdje. Vi ste moja sreća. Tek sad vidim koliko je lijepa ova livada. Tek sad vidim da je ljepota tamo gdje su pravi prijatelji.